Dragi prijatelji, ljubitelji Bosanske Posavine, dobar vam dan, hvaljen Isus i Marija. Danas je blagdan Božića, rođenja našega spasitelja Isusa Krista. A mi smo i danas u znaku naše Bosanske Posavine, jer veliki broj naših zemljaka ove godine i zbog pandemije koronavirusa, ali i zbog drugih razloga, nije mogao biti u rodnom kraju. Zato ponos Posavine, zato danas razgovaramo sa ljudima koji su Bosansku Posavinu na svoj način pronosili i Bosanskoj Posavini, ako ništa drugo, davali onaj posebni štih. Meni je danas čast i posebno zadovoljstvo u ponosu Posavine pozdraviti gospodina Iliju Martića, velikog zaljubljenika u posavsku izvornu glazbu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu, drago mi je što ste me pozvali. Rekli ste sami, ja se zovem Ilija Martić, rođen sam 1958. u Bosanskoj Posavini, selo Rikešić. Došao sam u Zagreb posle svoje osnovne škole, kada sam završio osnovnu školu, došao sam u Zagreb u srednju školu. S obzirom na sticaj okolnosti se radila tada pruga Doboj-Brod. Ukinuta, faktički Ćiro je ukinut, a onda nismo imali prevoza i onda je otac mi rekao, čuj, svejedno ti posle srednje škole moraš u Zagreb, pa onda ajde sad u srednju školu u Zagreb. Tako da sam došao u Zagreb 1983. godine. Evo, dakle, punih 50 godina ste u Zagrebu, to je jedan mali jubilej, ali moramo reći možda velika pobjeda Bosanske Posavine. Iako ste u Zagrebu 50 godina, ipak i Bosanska Posavina ostala u srcu. Pa ja sam posle ovoga rata koji se desio na ovim našim prostorima, prvi napravio kuću u svom selu, na novu roditeljsku kuću, koja je bila je porušena, zapaljena i minirana. Ja sam to sve očistio i svoje imanje održavam. I sada, ja ne znam kako drugi ljudi, ali ja strašno imam potrebu i želju za tim krajem. Valjda sam otišao kao dijete od ozdvoje. Znači, prvi sam tu kuću, ajmo reći, napravio i često idem dole. Svako me drvo u mom selu, pa od Bosanskog Broda do Doboja veseli i sve dole niz rijeku Savu, odnosno rijeku Bosnu, do Brčkog Odžaka, odnosno sva Bosna me interesira, jer jedina mi je Bosna ostala neistražena i nisam je prošao dovoljno više sam neke evropske zemlje upoznao nego tu svoju Bosnu gdje sam se rodio. Najljepše je ondje gdje se rodio. Pa bez obzira kako je to selo i kako je, iako nema ni sela ni stanovnika, ali je najljepše tamo gdje se rodio. Ne znam kako drugi ljudi to vidi, ali ja imam strašan. Ja kad dođem pred kuću i 2 puta se u krug okrenem, ja se mogu vratiti nazad za Zagreb, ali samo hvali taj zrak. S obzirom na ovu pandemiju koja je došla, sada su otežana kretanja i svi znamo za to. I neću ići sada ni za Božić, za Božić ove blagdane neću ići, ali mislim posle nove godine, ako nastavi ovako, idem se testirati i idem dole. Evo, gospodine Martiću, činjenica je da ste vi vrlo uspješan poduzetnik u Zagrebu, a činjenica je i to da poduzetnici u zadnje vrijeme sve manje i manje imaju vremena. Kako to da ste vi uvijek tamo gdje je šargija, gdje je violina, gdje je naša izvorna glazba? Pa, znate šta je, ja što se tiče izvorne te glazbe, šargije, violine, ja bez toga ne mogu. Ja imam osjećaj da ja iz one šargije ili tambure, kako se zove u našem kraju, malte ne i virim, da ja gledam iz nje. Ja to strašno volim, to je za mene najljepša glazba i još jedna ima interesantna stvar oko te šargije. Jedino u Bosanskoj Posavini su se sastale 2 stvari. Šargija koja je došla sa istoka i violina koja je došla sa zapada. Nigdje u paru u svijetu ne mogu takva 2 instrumenta svirati, ali u Bosanskoj Posavini sviraju. Čak ni nota nemaju, nešto sam pokušao raditi tim notama. Znači, vi morate, a kada je neko sluša sa strane,
i ko se kuži u glazbu, onda kaže da nešto su to uspjeli da kao upare. To niko ne vjeruje da to može taka dva instrumenta da upare. Evo, to je u bosanskoj postavini postignuto i uspjelo se, zahvaljujući prijašnjim generacijama koje su to njegovale, tu tradiciju gajile i onda su oni uspjeli to povezati. Jer mi smo faktički došli iz zapadne Hercegovine prije 130-150 godina gdje se pjevala ganga i to su naši ljudi pjevali. Ja se čak sjećam da se pjevalo ta ganga i od te gange se počelo, pa nije bilo dovoljno, i došlo je na dvojicu. Znači, za vrijeme Osmanlijskog carstva su počeli već prebacivati da pjevaju dvojica. Jer nisu dali im da se grupiraju. Onda su počeli pjevati onda su govorili, kaže, vidite, plaču i rade. Jer oni su mislili da oni plaču, jer oni su samo znali da oni mogu pjevati u grupi. Tako da je to bilo mukotrpno za taj narod Bosanske Posavine, koji je došao, koji je naselio Bosansku. Bosanska Posavina, ja ne znam koliko je to vjerojatno je poznat, 2 puta, Plehanski je kraj 2 puta naseljan. Plehanski je kraj bio 200 godina naseljen uopće. Nije bilo stanovnika, povuklo se nešto dole u dolinu rijeke Save, dolinu rijeke Bosne. Neki su čak prešli na onu stranu Save i tako. I mi smo i zadržali riječ tambura od šokačke tambure, koja je prešla u Slavoniju i koja je u Slavoniji dan danas živi, hvala Bogu. Ali onda je kod nas, pošto je bila ta osmanlijska, su zvali šargija i ta se šargija povećavala. Što se tiče šargije same, ja se sjećam kad je šargija bila samo sa 4 žice. 5. onu kratku žicu su zvali drvenčanka. Neko je iz Dervente tu napravio tu 5. žicu. Evo, to je bilo oko te šargije. Sada vam ne govorim oko pjevanja. Pjevanje, to kad se počelo pjevati, na Plehanu nije pjevao svako. Na Plehanu je mogu samo pjevati onaj koji znao pjevati. Na Plehanu nije svako pjevao. I nije moglo doći svako pa da pjeva da se dere bez veze, znači to je moralo biti. To su, za moga pamćenja, su bila 2 čovjeka koji su bili neki Franjo Sušić, Ilija Begić, Marko Anušić, Lukca Senjak. To su bili, čak Lukca Senjak donosi u naš kraj i mijenja melodiku pjevanja. Kako mijenja? Mijenja zato što se družio puno okolo po Bosni i donio je neke pjesme. Nizolovo Sitla Kaldrvica, Škipi i Đeram. Naprimjer, u Dervenskom se kraju, ja pamtim prije 50 i više godina pjevalo Škipi i Đeram. Sad govori da je to nekakva pjesma koja stvarno ima svoj vrh. Tako da je tu došlo do promjene samog pjevanja, samog pripjevavanja i tu se puno uspjelo se u tom. I hvala Bogu, evo, zadržali su mnogi novi te grupe, evo, pokojni Ilija umro, nažalost, to su bili pjevači, ajmo reći, gdje su mogli pjevati sve. Ilija je čak pjevao i Sedalinke dobro i tako. Ali, evo, nažalost, toga nema sela, nema više i mislim da neće, jer ima dosta mladih ljudi koji se uče. Pa mislim da ne bi smjelo izumrti. Evo, iz tih sam ja razloga, a ujedno sam ja počeo od ovoga rata. Puno sam upoznao ljudi iz Bosanske Posavine. Ja sam otišao kao dijete, ja sam malo znao sam i par sela naši okolo, ali šire, ne znam, dole prema Brčkom i slabo sam ja poznao ti ljudi, osim što sam znao iz Zagreba, koji žive u Zagrebu. I tako. A evo, mi smo osnovali, tu je bio glavni osnivač Marko Buljan i Luka Martić, jednog zavičajnog kluba, Dervensko kolo. I da vam budem pošten, imali smo čak problema. Zašto mi to osnivamo Dervensko kolo? Zašto je to Dervensko kolo? Iz kojih razloga mi hoćemo? Koje su to nama namjere? Čak su nas savjetovali da uzmemo neke ljude u to Dervensko kolo, upravni odbor i drugi nacionalnosti, da ne bi ispalo da je jedno nacionalno. I onda smo stvarno uzeli, nama je tad Luka je pravnik, Marko je pravnik, i onda su oni tu
to pravno utanačili, da smo mi to osnovali. Evo. Imali smo i to drvetsko kolo u Zagrebu i sve je to mene vezalo, znači ja sam u svim tim događanjima u Zagrebu učestvovao ili kažem, nema ništa ljepšeg od rodnog kraja. I nema ljepše glazbe od one s kojom se ti rodio. A to je Šarica. Tako je. Evo, gospodine Ilija, vama će ovo zasigurno biti lijepa vijest ako već ranije niste čuli. UNESCO je na prijedlog društveno-kulturne platforme za Bosansku Posavinu pokrenuo postupak za proglašenje zaštićenom posavske izvorne glazbe. Mi imamo zadatak napraviti nekoliko bitnih koraka. To je jedno predavanje koje bi trebao održati profesor doktor Zvonko Martić, prezimenjak, i doktorica Dragica Panić-Kašanski, vezano za Bosansku Posavinu, napraviti jedan film o izvornoj glazbi, iako, dragi Bog da, iduće godine će naša izvorna posavska glazba biti nešto puno više od seljačke, kako neki pokušavaju zlobno nazvati ovaj naš posavski melos. Hvala vam za tu gestu, za taj, ja ne znam kako bi ga nazvao, za taj potez koji ste. Ja sam spreman ako treba i financijski podržati taj program. Jer pazite, ja sam sve podržavao da ne bi to onda bi stvarno, a u mogućnosti sam, da nisam, onda bi vam rekao nisam u mogućnosti i tako. Pazite šta je. Što se tiče seljačkog, sama riječ seljačkog, to meni nije uopće negativno, to je meni čak pozitivno, jer je sve došlo sa sela. Sela su postojala prije gradova. Samo šta je, ljudi su oču grad i malo se modernizirala. Znate zašto se modernizirali? Zato što nisi imali šta raditi. Pa si imao puno slobodnog vremena. Pa je onda on nešto izmišljao i lagodnije živio. Ali sve je krenulo sa sela. I mi ćemo i danas doći u problem ako ne budemo imali selo. Postavlja se čisto puta u državi. Kod nas pitanje zašto se nešto domaće ne kupuje. Šta škupo kad nemamo ništa? Faktički mi smo doveli da smo selo uništili, a onda da je kao u gradu sve locirali, da je to lijepo, da je to gradski život. Jest, ali za gradski život treba odrasti. A meni je, ja bi uvijek zamijenio selo, grad za selo. Evo vaš Ritešić, moramo ga pomenuti, je jedan kraj u kojem su iznikli mnogi ljudi koji ove godine, evo, nažalost, neće na Božić, na ovaj blagdan biti u svojim domovima, bit će negdje daleko, vi ćete biti u Zagrebu. Što biste vi, gospodine Martiću, poručili svojim ljudima iz onoga kraja tamo, Foča, Johovac, prema Doboju, kojega su nekada otkinuli Derventi, i koji je na neki način nositelj tog hrvatskog identiteta, pa i posavske izvorne glazbe, ovoga Božića, ovoga dana danas, kada su ipak oči uprte u obitelji? A svim ljudima dobre volje, jer svim katolicima bi zaželio sretan i blagoslovljen Božić. Svim ljudima bi zaželio sretnu novu godinu. Svim pravoslavcima bi zaželio sretan Božić, to jeste 7.1. Svim ljudima da žive u skladu i u miru. Posebno se ovaj puta obraćam narodu iz Bosanske Posavine, bez obzira na njegovu vjeroispovijest, da mi ne trebamo se voliti, ali se trebamo poštivati. Ako se budemo poštivali, to će biti. A voliti se ne trebamo, jer voljenje je nešto drugo. Voljenje, kaže, volimo se. Upitno koliko se volimo. Volimo se dok nam ne vođa ne kaže drugačije, se ne volimo. Ali moramo se poštivati. I moramo jedni druge uvažavati, bez obzira na nacionalnost, na vjeroispovijest. A ako to ne budemo radili, ništa nećemo napraviti. Napravit ćemo zlo kao i do sada što imamo. Znači, posebno mojim seljanima želim sve najbolje, da mi budu živi i zdravi, da se još koja kuća obnovi u selu i ja sam im tamo stalno na raspolaganju,
pomažem maksimalno koliko mogu selu. Ja sada vam govorim o sebi, to bi bilo previše i ne bih htio o sebi govoriti. Puno sam dao za to selo i uložio, ali sam sretan što sam to mogu, jer sam doprinio puno i mi smo miješano selo katolici i pravoslavci, pa sam doprinio i svojim komšijama pravoslavcima da ne gazi više blato ni dovoda po asfaltu. Znači, i to je, ja sam nekakva 2 km asfaltne ceste povukao kroz svoje selo, to je ozbiljna stvar za naše selo i mi smo to uspjeli, evo tako. Znači, svima sve najbolje i sretan i blagosloven Božić cijelom svijetu. Gospodin Ilija, hvala vam lijepo. Naravno, sretan blagosloven Božić vama, sretna i uspješna blagoslovena nova 2021. godina. Dragi prijatelji, bio je to Ponos Posavine, gospodin Ilija Martić iz Ritešića. Hvala vam lijepa.